Znate li da gotovo svaka 20. osoba boluje od neke od rijetkih bolesti? Iako su međusobno vrlo različite. Svaka rijetka bolest nosi svoju težinu i prepreke u svakodnevnom životu oboljelih. Rijetki inspiriraju. Ostavi trag. Ja sam Ivana i imam Treacher-Collinsov sindrom. Cijeli život susrećem se s predrasudama radi svoje rijetke dijagnoze. Nisam se predala. Moja dijagnoza nije me spriječila da ostvarim svoj san. Danas sam liječnica, specijalistica otorinolaringologije. Rijetke bolesti itekako utječu na kvalitetu života oboljelih i njihovih obitelji. Ipak, oni ne odustaju u svakodnevnoj borbi da nemoguće postane moguće. Rijetki inspiriraju. Ostavi trag. Ja sam Ela i imam artrogipozu multiplex congenita. Rekli su mi da zbog svoje rijetke dijagnoze neću moći pisati. Moji roditelji nisu odustali. Uz njihovu pomoć i svakodnevno vježbanje, ja sam uspjela. Liječenje rijetkih bolesti najčešće je svakodnevno i to kroz cijeli život. Terapijskim postupcima nastoji se usporiti tijek bolesti i sačuvati zdravlje oboljelih. Učinkoviti lijekovi otkriveni su za samo 1% rijetkih bolesti. Rijetki inspiriraju. Ostavi trag. Ivan i imao kanalopatiju krak. Da nije bilo hrabrosti mog starijeg brata koji mi je donirao koštanu srž, danas ne bi bio tu. Imam 7 godina i ove godine sam s prijateljima krenio prvi razred. Oboljelima od rijetkih bolesti i članovima njihovih obitelji nužna je pomoć i podrška. Zato se uključite i vi, jer znanje, iskustvo i dobra djela oplemenjuju život. Rijetki inspiriraju. Ostavi trag. Ja sam Ivka i imam sklerodermiju. Rekli su mi da pri usponu sa svojim plućima neću moći dugo hodati. A ja sam se popela na vrh planine Snježnice. Samo su me volja i obitelj držali da izdržim do vrha. Oboljeli od rijetkih bolesti svakodnevno pomiču granice vlastitih dijagnoza. Pomaknimo i mi svoje granice i omogućimo im da oni i članovi njihovih obitelji budu dio društva na ravnopravan način. Rijetki inspiriraju. Ostavi trag. Ja
imam majesty kitvo. Imam 8 godina i imam 8 kija. Mogu sve što hoću.